Poštovani gledatelji, poštovane gledateljice, dobar vam dan. U sljedećih 50 minuta obradit ćemo energetske i političke teme. Moj prvi gost je dr. Mladen Banović, urednik Transformers magazina. Međunarodna konferencija o održivosti u industriji transformatora održana je 20. i 21. listopada u zagrebačkom hotelu Antunović. Sudionika je bilo iz cijelog svijeta, pratili su konferenciju online, a vodeći eksperti iz područja energetike održali su svoja predavanja uživo uz publiku. A u drugom dijelu emisije s političkim komentatorom Zoranom Pucarićem razgovarat ćemo o političkim aktualnostima i novom sukobu dva brda, Pantovčaka i Banskih dvora. Vraćamo se za koji trenutak. Kao što sam već bio rekao, moj prvi gost danas je dr. Mladen Banović, urednik Transformers magazina i organizator međunarodne konferencije na kojoj su sudjelovali i velike multinacionalne kompanije kao što su Siemens Energy, Hitachi Energy, Tyson Krupp, Ergon, Terna, Končar i mnogi drugi. Gospodine Banović, dr. Banoviću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Hvala, prije svega hvala vam na pozivu. Hvala što ste prepoznali ovo što mi radimo. I naravno pozdrav vašim gledateljima i ono što posebno želim istaknuti, sve ovo što mi radimo i o čemu ćemo razgovarati, ja radim zajedno sa svojim timom, zato je poseban pozdrav njima, Adriana, Barbara, Lidija, Ante. Evo, hvala za sve što činite za nas zajednički. Dakle, radi se o međunarodnoj konferenciji o transformatorima. Dakle, nisu oni Transformersi iz one popularne franšize, filmske franšize. Radi se o transformatorima za električnu energiju. Malo prije sam nabrojao sve ove velike firme, Siemens, Tyson Krupp, to su giganti u energetskom poslu. Velika većina ljudi danas u biti upali onaj prekidač. Ušteka mobitel, očekuje da mu se svjetlo, televizija, da sve radi, da se napuni mobitel. I osim onih nekoliko velikih naslova koji izađu u medijima, biti o energiji ne zna puno toga. Čak sam se ja, kad sam počeo čitati ovo malo oko transformatora, biti iznenadio koliko toga u biti čovjek, ljudi općenito ne znaju o električnoj energiji. A vi ste uspjeli dovesti skoro cijelu tu industriju u Zagreb, cijelu tu industriju koja nam čini život puno lakšim. Kako je to sve prošlo ova dva dana? Pa evo, vi ste to dobro detektirali. Znači, ovo što mi radimo je važno, ali pogotovo je važno radi toga sa kim radimo i konferenciju i neke druge projekte. Znači, konferenciju su podržavali i oni su zapravo bili partneri. Francuska elektroprivreda, talijanska elektroprivreda, to su jedne od najvećih i najvažnijih elektroprivreda u svijetu. Zatim proizvođači transformatora, Siemens, Hitachi, SGB, Smith, Končar, te dobavljači opreme i materijala za transformatore. Znači, uspjeli smo okupiti jedan cijeli lanac vrijednosti u industriji transformatora da bismo diskutirali i zapravo prezentirali rješenja za održivost u području električne energije. Vi ste urednik Transformers magazina. Nisam znao, evo, pratim skoro sve publikacije u Hrvatskoj. Vi ste u biti jedna od najvažnijih, ako ne i najvažnija globalna publikacija upravo u području ove energetskih transformatora i povezanih industrija. Prisutni ste u 190 zemalja svijeta. Iz male Hrvatske tako jedna važna stvar dolazi, a mi, evo, šira javnost uopće ni ne zna za to. Pa nije to neobično. Zapravo, mi Hrvati smo od početka energetike uključeni u energetiku. Sjetimo se samo Nikole Tesle, njegovog trofaznog sustava izmjenične električne energije koji je zapravo omogućio svijetu ovo što nam danas električna energija omogućava. Dalje, naša firma Končar je jedan respektabilan regionalni igrač u industriji transformatora. Mi smo se profilirali u tom području izdavaštva i edukacije i nekih specijaliziranih istraživanja u našoj industriji, tako da zbilja, evo... Koliko vas ima u vašem, evo, spomenuli ste malo prije tim, koliko vas uređuje, koliko sudjeluje u tim predavanjima, koliko je taj tim ljudi?
Znači, nas je u samom najužem timu je 6 ljudi. To su zapravo sve voditelji pojedinih ovih projekata o kojima vi ovdje posebno ističete Transformers Magazine. Mi jesmo po njemu najviše prepoznati, ali osim časopisa mi imamo i jednu posebnu edukacijsku platformu Transformers Academy, gdje zapravo ljudi iz cijelog svijeta dolaze i uče o transformatorima od vrhunskih stručnjaka, sveučilišnih profesora, na jedan vrlo jednostavan način. Uče o industriji, o tehnici, o poslovanju u našoj industriji. Osim toga, izdajemo knjige. Evo, ove godine smo izdali knjigu koja je vezana za materijale, za transformatore. I tu smo knjigu predstavili na jednoj međunarodnoj konferenciji izložbi u Parizu u 8. mjesecu. Ljudi su dolazili i pitali su za, kako je naslov te knjige, Transformer Oil. Oni su tražili The Oil Bible. Aha. Znači, ta knjiga je stvarno toliko prepoznata i relevantna da je ljudi nazivaju kao Biblija o transformatorskim uljima. Osim knjige, znači, radimo, kao što sam spomenuo, ta specijalizirana istraživanja gdje na jedan poseban način utvrđujemo glavne trendove u industriji i smjer kojim će se naša industrija razvijati. To je naravno i razlog, odnosno povod za konferenciju radi koje smo se danas našli. Znači, prošle godine smo radili jedno istraživanje gdje smo mi utvrdili na znanstveni način da u području održivosti, koja je izuzetno važna u cijeloj energetici, poslije možemo spomenuti zašto je ona važna, utvrdili smo zapravo na znanstveni način da svi ovi veći igrači kao da imaju neka svoja rješenja koja nemaju veze sa rješenjima drugih firmi. Što pokazuje zapravo jednu veliku nekoordiniranost u industriji i mi smo na to upozorili. I nakon toga su naravno i drugi su potvrdili da to ima smisla, da je to stvarno tako. I evo, predložili su nam da mi preuzmemo vodstvo, da napravimo neku inicijativu gdje bi se stvari poboljšale. I zato smo organizirali ovu konferenciju gdje smo okupili ključne igrače kako bi se predstavila najbolja rješenja u području održivosti za našu industriju. Što je ta u biti? Rekli ste sami o toj održivosti, vjerovatno je najviše bilo govora na toj cijeloj konferenciji. Pratilo se to jako puno ljudi. Vi ste brend koji je prisutan u 190 zemalja svijeta. Što bi značila ta održivost? Je li to ovo što mi sad svi govorimo o održivosti, oko otpada, održivosti, oko općenito energije, ali što je u vašem, evo, u tom uskom vašem znanstvenom istraživanju i svemu, što znači ta održivost? Pa evo, spomenut ću samo jedan primjer. Nedavno mi je došao u ruke jedan izvještaj o pitanjima koja ljudi postavljaju na Google. I sad u području održivosti najčešće postavljano pitanje je što je održivost. 58.000 ljudi svaki mjesec postavlja to pitanje na Google. Znači, veliki je interes za tu temu, a svatko nekako taj koncept vidi na svoj način, što je sasvim u redu. Održivost je jedan krovni pojam koji uključuje više aspekata naše djelatnosti kako bismo zapravo smanjili utjecaj na okoliš. Konkretno u našoj industriji održivost uključuje povećanu efikasnost, kružno gospodarstvo, znači korištenje materijala ponovno nakon što uređaj odradi svoj životni vijek, smanjenu potrošnju resursa, dekarbonizaciju i digitalizaciju. Znači, to su sve neki smjerovi u kojima mi možemo djelovati kako bismo smanjili naš utjecaj na okoliš. Zašto je to sve bitno? Mislim, ljudi malo, ja se ispričavam što vas prekidam, malo ljudi, električna struja, ok, znamo da ako imamo onu veliku termoelektranu koja tu sad troši ugljen, ok, to značajno utječe. Ali one žice i dalekovodi i transformatore, to onako stoji već godinama, desetljećima. Kako oni utječu na zagađivanje okoliša? Tako je, i to je jako bitno baš i zbog toga što su ti uređaji koje mi danas napravimo, oni će ostati
u funkciji sljedećih 50 godina. Znači, to je infrastruktura. Kao kad napravite cestu, kao kad izgradite most, on ostaje tu sljedećih desetljeća. I zato je bitno kako radimo tu infrastrukturu. I evo možda jedan primjer za ilustraciju. Jedna globalna konzultantska kompanija PSI je prije 3 godine radila istraživanje koji ključni trendovi oblikuju razvoj svijeta. I oni su došli do zaključka da je to urbanizacija. Znači, danas u svijetu oko 56% populacije živi u gradovima. To je podatak Ujedinjenih naroda. Također, procjena Ujedinjenih naroda je da će do 2050. skoro 70% svjetske populacije živjeti u gradovima. I tu dolazimo do jednog posebnog izazova, a to su megagradovi ili područja na kojima živi preko 10 miliona stanovnika. To je za nas u Hrvatskoj teško i zamisliti. Nas nema ni 4 miliona, ali recimo tih megagradova u svijetu ima danas 33, znači prema toj metrici. Očekuje se da će ih do 2030. biti 43. Jedna od najvećih takvih područja u svijetu je Pearl River Delta u jugoistočnoj Aziji. Znači, to su gradovi Guangdong, Zhongshan, Shenzhen, Hong Kong. To su kineski gradovi. Tako je. Znači, u toj konurbaciji živi oko 78 miliona ljudi. I sad vi zamislite kad na jednom tako relativno ograničenom prostoru imate toliku koncentraciju stanovništva gdje vi morate izvršiti opskrbu i hranom, i vodom, imati učinkovit zdravstveni sustav i prijevoz, i električnu energiju i komunikacije, i to sve u velikoj mjeri počiva upravo na električnoj energiji. Znači, električna energija je ta koja je nekako u podlozi modernog društva i ona je jako bitna. Ali ne samo da vi imate energiju, da, kao što ste vi rekli, da kad pritisnete prekidač, da vam se upali svjetlo ili kad hoćete napuniti mobitel, da se to stvarno i dogodi. Ono što je danas izazov za nas koji smo u toj industriji je da omogućimo energiju cijelom pučanstvu. Ne zaboravimo da skoro milijarda ljudi danas nema uopće pristup električnoj energiji. I to je jedno posebno područje koje je također u interesu i u fokusu nas kao izdavača i institucije koja se bavi edukacijom. Znači, na koji način ne samo opskrbiti cjelokupno svjetsko stanovništvo električnom energijom, već da to bude i pouzdano, da bude efikasno uz što manje gubitke i da to bude održivo. I tu sad igraju veliku ulogu transformatore, naravno. A što bi bio trafo? Mi svi znamo ono trafostanica, ajde to i pročitamo, upalila se, izgorila je, bio požar ili ne daj Bože druge slučajeve. To obično često čitamo o tim trafostanicama, u biti u crnoj kronici. Ali što je, je li to ta trafostanica? Bi to bio nekakav transformator? Pa dobro, na tragu ste zapravo. To je jedno područje, jedna industrija koja nije od interesa šire javnosti, jer kao što smo rekli, za javnost je bitno da ima električne energije, a u pozadini je cijela zapravo ne samo jedna industrija, više industrija koje se brinu o tome da sve funkcionira onako kako treba i kad vi pritisnete prekidač, da vi imate svjetlo u svom prostoru. Transformator je jedan uređaj koji se koristi u energetskom sustavu, koji upravo omogućuje prijenos električne energije na daljinu. A znači, bez prijenosa električne energije na daljinu nemoguće je i u gradovima veličine Zagreba osigurati svu energiju da se ona proizvede tu na malom prostoru, a pogotovo u kontekstu megagradova o kojima smo razgovarali, gdje se zapravo rade takva rješenja. Recimo, jedno od zadnjih rješenja je projekt u Kini gdje je prijenosni kapacitet tog dalekovoda je kao dvije Hrvatske. Znači, sve elektrane koje imate u Hrvatskoj da stavite na jedno mjesto, da izgradite dalekovod 3.500 km, recimo za usporedbu Zagreb, Bahrein, i da tu energiju prenesete u Bahrein i da je tamo distribuirate. To je moguće zahvaljujući transformatorima. Bilo je govora, sam je palo na pamet, znam da je tu sudjelovao je naš onaj profesor Smoljačić. Prijenos energije bez žica, je li to još,
To je, znamo da je još u povojima. Je li tu isto igraju ulogu transformatori na neki način? Pa gledajte, sve je moguće u određenim okolnostima i uz određene uvjete. Mi danas imamo bežične punjače za pametne uređaje. Znači, to je bežični prijenos električne energije. Naravno da je on ograničen po snazi i po udaljenosti na koju to možete premjestiti. Ali evo, to je recimo dokud je tehnologija danas došla komercijalno da vi možete napuniti. Znači li to biti možda je neka budućnost, recimo Zagreb pošalje Split u struju, pa onako... Vidjet ćemo, evo, to, inače ne bavim se tim bežičnim prijenosom električne energije, to je jedno sasvim drugo područje, ali evo ovo što ide preko žice, o tome nešto znam. Kakva je budućnost te cijele industrije? Mislim, mi se svi krećemo, cijeli svijet se nekako kreće prema obnovljivim izvorima energije. Tu je naravno i globalno povezivanje, sve više i više, pogotovo u Europskoj uniji, sve više i više zemalja povezuje tu svoju energetsku strukturu. Kakva bi bila ta sad budućnost te cijela industrije, pogotovo u ovim ratnim okolnostima kad se moramo sve više i više oslanjati biti na sebe, na vlastitu proizvodnju, a ne čekati da nam neko pošalje plin ili ugljen ili nešto drugo. A električna energija kao vrsta energije ima sjajnu budućnost. Znamo recimo da mnoge zemlje već sad određuju da u sljedećih određeni broj godina da će napraviti potpuni zaokret u električnoj mobilnosti, znači u mobilnosti ka električnoj energiji. Jako velike investicije su u obnovljive izvore energije, vjetar, sunce, tako da energetika općenito, a tako i industrija transformatora kao jedan dio te cijele industrije, ima sjajnu budućnost. Ja sam recimo ovih dana razgovarao sa mnogim proizvođačima transformatora. Oni su bukirani naružbama za sljedeće 2 godine. Znači, situacija je stvarno sjajna. Ako tome još dodamo neke napredne koncepte kao što su internet energije, gdje vi zapravo cijeli energetski sustav cijelog svijeta povežete u jedan sustav i napajate ga iz obnovljivih izvora energije. Znači, budućnost je sigurno dobra. Sad ću pitati ono što inače uvijek brine, najviše brine malog običnog čovjeka u Hrvatskoj. A gdje smo mi tu? Gdje smo mi tu kao Hrvatska? Končar je naša firma. Evo, malo prije su u razgovoru spomenuli da 1,8%, ako se ne varam, globalnog izvoza transformatora radi upravo Končar. To nije mali broj. Za naše prilike pogotovo. Tako je, taj sam podatak spomenuo uz ogradu da ne znam je li on ažuran, da to je bilo prije određenog vremena, ali u svakom slučaju, znači, Končar sa svojim tvornicama transformatora je relevantan igrač u toj industriji i evo, na kraju krajeva ja sam isto svoju karijeru započeo u Končaru, tu sam učio osnovne stvari o industriji. Dalje sam, naravno, prešao u jednu drugu globalnu korporaciju, Hitachi Energy, u to vrijeme je to bio ABB. Tako da Hrvati jesu poznati i prepoznati kao relevantni igrači u toj industriji. Znači, mi imamo jednu svoju finu ulogu. Kako to se igra na našem tržištu? I mi imamo tu... Dugo vremena smo, recimo, bili slijepo crijevo u Europe, sad smo malo se ipak tu i malo pomakli, barem po tim energetskim vodovima, po svemu. Predviđa nam se sjajna budućnost, bit ćemo globalni proizvođač i radit ćemo jedan od većih izvoza energije. Je li to baš tako? Pa dobro. Imamo li mi u biti potencijala za postati nešto tako? Čvorište, glavno? To je područje kojim se ja konkretno ne bavim i znam ovako fakultativno o tome, tako da mislim da je bolje da to ne komentiram. Osim da, recimo, sada kakva je situacija je da zapravo veliki dio energije trenutno uvozimo, što dugoročno nije dobro, pogotovo u ovakvim okolnostima što ste spomenuli, i rat i sve drugo. Znači, energetska neovisnost je jako važna, ali čini mi se da se to prepoznaje i u cijeloj Europi, pa tako i kod nas. I ja zbilja očekujem da će se tu stvari pokrenuti u dobrom smjeru. Treba li očekivati još od vas neke međunarodne konferencije? Evo, doveli ste stvarno iz struke divove, svjetske divove u Hrvatsku. Treba li očekivati u budućnosti još možda konferenciju 2, 3
ili će ovo postati ovako godišnje nešto događaj u Hrvatskoj? Pa ono što mogu istaknuti je da je skoro svatko s kim sam razgovarao pitao kad i gdje se vidimo sljedeći put, aludirajući na to da se nadaju da ćemo mi nastaviti dalje voditi ovu inicijativu u području održivosti, ali i šire. I ja se nadam da ću sa svojim timom, da ćemo naći načina zapravo da ostanemo tu negdje pri vrhu tih procesa. Ja sigurno vam želimo puno sreće, želimo vam puno uspjeha i dalje u vašem radu. Nadamo se da će... Evo, Hrvati su najbolji u sportu, izgleda da smo sad najbolji u struji. Nadam se da ćemo tako i ostati. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam. A mi ćemo s priče velikim industrijama nastaviti sa pričom o hrvatskoj politici. Ostanite uz nas, vidimo se uskoro. Govorimo o onome što je bitno, stručno i preventivno. Preuzmite odgovornost za svoj imunitet i za svoje zdravlje u svoje ruke. Samo se sve vraća u stanje kako bi trebalo biti da organizam može normalno funkcionirati, ništa drugo. Jer bitno je zdravlje. Postoje i vanjski i unutarnji čimbenici zbog kojih dolazi do problema sa cirkulacijom. I zato odabir je na vama. Jednom u godinu dana, mjesec dana, pijem čaj i kapi, 100% prirodno. Nemojte zaboraviti, odabir je isključivo na vama. Odaberite svoje zdravlje. A kaj vam je rit korenje pustila? E se tu nikaj ne dela. Si ti pripravil, kaj sam ti ono ja rekel? Kako ste rekli, jest vino, pijača moja, klet, ja, a kaj bote vi dali onda? Vidiš, ja i prijatelj Imra bomo mužikaše rešili i biskupa bomo dopelali. Da, tak je. Isuse, tak je. Je, tetec, ne mrem vam ja ništa obećati. Ja moram prvo regicu pitati. Dragi naši, ma gdje bili? Mi smo uvijek u Art Cafeu. A vi nas možete pratiti na YouTube-u ili na artcafe.eu i gledajte nas na Z1. Kao što sam već najavio, s priče o velikim industrijama koje život znače, spuštamo se na naša bespuća političke zbiljnosti, odnosno neozbiljnosti. Moj sljedeći gost je profesor gospodin Zoran Pucarić, a mi idemo pričati o sukobu dva brda. Moguća obuka ukrajinskih vojnika u Hrvatskoj ponovno je dovela u fokus javnosti ovaj sukob predsjednika Republike i predsjednika Vlade. Naime, predsjednik se Republike protivi dolasku i školovanju ukrajinskih vojnika, a Vlada smatra kako su njegove prijetnje u ulaganju veta na to školovanje nezamislive. O Milanovićevim govorima i potezima razgovaram sa, kao što sam rekao, Zoranom Pucarićem, političkim komentatorom. Zoran, dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, Milanović je opet odlučio ići kontra cijelog svijeta. Gledano s aspekta današnjeg susreta predsjednica i predsjednika svjetskih parlamenata iz cijelog svijeta koji dolaze na ukrajinski summit u Zagrebu, koliko je pametno ići u potpuno suprotnu smjeru od ostalih? Ali to je njegov modus operandi. On to radi cijelo vrijeme. Dakle, više nije bitno. Bitno je samo da je on protiv. I, mislim, tako se postavio. S jedne strane, Milanović, ja to govorim cijelo vrijeme, koliko god je to neprimjerena komunikacija koju on u javnom prostoru odašilje, koliko god su njegove poruke neka doista ispod razine predsjednika jedne europske uljuđene države, on otvara nekada i neke teme koje su bitne.
Ovdje je upitno je li najava veta na školovanje ukrajinskih vojnika nešto što treba reći ili ne treba. Sjetimo se, on je govorio da će uložiti veto na ulazak Švedske, Finske u NATO, pa na kraju nije ništa radio on, nego je radio turski predsjednik. Dakle, jednostavno se povukao. Ovdje je pitanje koliko će on biti tvrdoglav pa će ići do kraja. S jedne strane mi se možemo pitati, ok, je li pametno, racionalno nešto napraviti. S druge strane, ovo je svrstani svijet. Mi smo članica i NATO-a i Europske unije i ne možemo pokušavati igrati na nekakvu kartu kvazi neutralnosti. Mi smo se jednostavno odabirom članstva u ove dvije asocijacije svrstali na jednu stranu i tu smo gdje smo. Evo, danas u Zagreb, kao što sam rekao, dolaze i Nancy Pelosi, predsjednica zastupničkog doma Kongresa Sjedinjenih Američkih Država, speaker, predsjednik parlamenta Velike Britanije, Francuske, Njemačke. Dakle, tu su predsjednici parlamenata jako velikih zemalja, jako moćnih zemalja. Nijedan ne ide na Pantovčak. Većina njih će se susreti sa gospodinom Jandrokovićem i naravno sa predsjednikom vlade, gospodinom Plenkovićem, ali Pantovčak je u potpunosti zaobiđen. To dakle, inače to je nije format, slučaj u naš... To je format, dakle, to je format predsjednika parlamenta, tu je gospodin Jandroković domaćin i tu doista niti premijer, niti predsjednik države nemaju što tražiti. Dakle, to je taj format. To nije format šefova država, nego format predsjednika parlamenta. Ali s druge strane, predsjednik kao sukreator politike na takvom eventu, logika kaže da bi trebao barem doći pozdraviti prisutne, kao što će se sutra premijer obratiti prisutnima, pozdraviti ih i pozdravit će ih predsjednik Ukrajine. Jednostavno je marginaliziran sa ovim nekakvim svojim izjavama, što će on opet naravno iskoristiti za nekakvu svoju agendu, za nekakvo svoje galamljenje, koje pomalo počinje gubiti smisao. Jasno je meni da tim galamljenjem, ajmo reći na jedan način, on pokušava privući pažnju na sebe, kao što ste sami rekli, tu i tamo između te galame bude nekakav argument koji je stvarno vrijedan. Međutim, ova izjava, pogotovo ova posljednja, je li ona iole racionalna za netkoga koji je predsjednik Republike? Pa sad ne govorimo o tome je li ona fina, je li ona uljuđena, je li ona kulturna, nego je li racionalna? Dakle, politika je umijeće mogućeg. Nemoguće je da se Hrvatska kao članica Europske unije i NATO saveza koja pretendira biti članica Schengena od 1.1. svrsta na način da kaže ok, mi nećemo obučavati ukrajinske vojnike kad ostale europske zemlje daju pomoć i u novcu i u teškom naoružanju i svemu ostalome. Radimo to i mi. Sad odjednom smo mi neutralni i nećemo se petljati. Dakle, apsolutno je promašena priča. Ali predsjednik kao šef države, kao netko koga prenose, evo, Milanovića su prenijeli svi mediji, svjetski mediji oko ovog tvrdoglavljenja oko Ukrajine. Svrstava li nas on možda u svojim izjavama u grupu sa Dodigom, Vučićem, Lukašenkom? Čini mi se da svrstava sebe. Jer je, s druge strane, komunikacija premijera isto tako jaka, pogotovo na međunarodnoj razini. To je još uvijek njegov teren. Koliko god domaći teren mu postaje problematičan, na međunarodnom terenu je relativno dobar. Tako da predsjednik Republike polako ostaje bez publike i polako postaje redikul kojega se komentira, kojega svi komentiraju da ga hvale svi ruski mediji kad je rekao da će uložiti veto. Sad smo vidjeli u medijima da se pojavila informacija da se predsjednikov veto može srušiti sa 2/3 glasova u parlamentu. Koji je cilj ovaj? Obično svi imamo mi nekakav cilj, agendu, političari pogotovo imaju svoj cilj i agendu iza svega što rade. Vladajući kažu da je prokremljanski i proruski agent, da mu je cilj izaći na neki način u susret Vladimiru Putinu. Jesu li takvi stavovi s druge strane racionalni? Baš i nisu. Mislim da nisu. Mislim da su i to promašene teme, kao što je bila i promašena ona tvrdnja o oporbi kojom orkestriraju ruske tajne službe i već kakve su bile izjave. Doista nisu bile eksplicite spomenuti Rusi, nego strane službe. Dakle, mislim da su ove tvrdnje isto tako deplasirane kao i predsjednikove tvrdnje da će on uložiti veto na obuku Ukrajincima. Mislim da je otišlo predaleko u tom nekakvom nužnom pronalaženju nekakve originalne izjave kojem će predsjednik ponovno zadominirati medijskim prostorom. Jedan kolega je nazvao biti Milanovića pro-HDZ-ovskim agentom jer je uspješno s ovim
tvrdoglavljenjem maknuo, zasjenio sva događanja oko INE, antikorupcijskog vijeća, je li onda možda ova biti falš tema, lažna tema, spin, dobar spin predsjednika Republike da se makne svjetlo sa INE? Dakle, i to je moguće. Sve je moguće. Dakle, možda su premijer i predsjednik najbolji prijatelji koji kartaju i potajno se nalaze u Slovenskoj ulici u klubu, a da to nitko ne zna i dogovaraju se šta će sljedeće reći u medijskom prostoru. Ja ću reći jedno, ti odgovori drugo, pa ćemo vidjeti gdje će nas to dovesti. Mislim, izjave su neozbiljne, tako da u stvari ne treba tu tražiti nekakav meritum stvari. Je li onda uspio biti zaštititi Milanović HDZ? Pa, očito je. Očito je, jer nitko više ne propituje nekakve druge teme koje su bitne, nego smo se sad ufokusirali na to hoćemo li obučavati ukrajinske vojnike ili neće. Da, pogotovo ako se sjetimo da je Milanović već jedan put stao na stranu HDZ-a kod uhićenja Darka Horvata, branio je Plenkovića, onda više nego biti nekih čak i HDZ-ovci. Pa mislim, možda vraća neku uslugu, moramo ih pitati. Treba li se čuditi onda, evo spomenuli ste dvotrećinsku većinu, međutim s druge strane cijela lijeva oporba zajedno s Mostom, koji je onako desna konzervativna stranka, cijela lijeva oporba drži predsjedniku leđa. Dapače, nema neke velike kritike Zorana Milanovića s te strane. Nemaju izbora. Koga drugoga će podržavati? Postoji li ti jedan drugi, ajmo ga tako nazvati, narodni tribun koji u medijima trenutno istupa i kritizira premijera, HDZ-ovu vladu i njihove postupke? Nema ga. Dakle, postoje izjave pojedinih čelnika stranaka, ali sve te stranke su toliko rascjepkane, toliko su opustošene da tu nemamo ničega. Dakle, jedini je predsjednik koji koristi autoritet, mogućnost da dobije mikrofon, odnosno krušku pod njušku u bilo kojem trenutku i da nešto kaže. I on to govori. I naravno da će ga svi podržavati, jer ono, ako si protiv njih, onda si sa nama. To je očito jedina logika. Nažalost, nema tu više sadržaja. Milanović je sa svojim nekim temama i tvrdoglavljenjima otvarao neke krucijalne stvari. Ja bih samo podsjetio recimo na izbor predsjednika Vrhovnog suda i na uopće na temu rak rane našeg društva, to je pravosuđe, koja se otvorila upravo kroz postupak odabira predsjednika Vrhovnog suda koji formalno ima neke funkcije i u uvođenju reda u pravosudni sustav. I tu se ogolila priča da politika jako diktira odabir i da je to sve predmet nekakve trgovine. On se postavio dosta tvrdoglavo i postavio je na kraju i izgurao nekoga tko nije bio iz establishmenta i po nekim reakcijama i nekim događanjima koji su kasnije bile na Vrhovnom sudu možemo prepoznati predsjednika Vrhovnog suda kao osobu koju zaposlenici Vrhovnog suda koji su tamo trajno i ne možete ih maknuti, jednostavno ga nisu htjeli. Dakle, sad se događa da daju ostavke, da odlaze, da se žale u medijima kako dakle, okay, moraju ali raditi skupa, nešto. Ali sve to skupa u konačnici poboljšava građanima nekakvu uslugu koju im pruža pravosudni sustav. Jedna zanimljiva stvar je da to su i političarke s lijeve strane, s lijevog dijela parlamenta, drže mu leđa, nema ni s njihove strane ni jednog komentara, iako on Milanović uspio više puta, više navrata vrijediti političarke. Da, bio je mizogen, ali nema veze. Dakle, opet kažem... Naš je pa onda što god bude... Pa, da. To malo licemjerno ovako sa ove... Pa politika je inače licemjerna djelatnost. To znamo, ali već... I političari jesu licemjeri po dužnosti. Dakle, je, to je sve skupa jako licemjerno. I ovo što predsjednik radi u konačnici je i pogrešno i krivo, ali on ili ne zna drugačije ili misli da mu je to najlakše. Dakle, najmanje truda treba uložiti u ovakvo potpaljivanje vatre sa dvije izjave, jer ne mora ništa drugo raditi. Ok, njegove nekakve izvršne mogućnosti jesu malene, ali nisu baš potpuno zanemarive. To je jedini političar sa izravnim legitimitetom građana da je izabran od građana koji obnaša nekakvu funkciju. Njegova jedina, ja bih rekao, strast kod svih ovih izjava, kod svih nastupa na medijima, on u biti nikad nije propustio spomenuti gospodina Banožića, ministra obrane. On je postao njegova glavna tema. Njegova Kartagena. Da, njegova Kartagena, moglo bi se tako reći. Hoće li uspjeti on na kraju ono kako se kaže, dovesti mak na konac? Dakle, kad sam spomenuo Kartagena, ja doista čekam, budući da on obožava nekada govoriti latinski u medijima, da počne sa ceterum censeo, pa da kaže da Banožić mora pasti. Ali to još nije upotrijebio, ne znam zašto čeka. Dakle, ja se bojim da gospodin Banožić pokazuje doista svoju nesposobnost upravljanja
sustavom koji mu je povjeren. Pogledajmo šta se sve događalo sa ZTC-om. Pogledajmo priču sa kanaderima, sa nagradama, sa ovim, sa onim, što je izravno njegova ingerencija. I prebacivati lopticu na CERP, da je CERP odgovoran. A i by the way, on je vodio CERP jedno vrijeme. Mislim, nije vodio izravno, ali kao ali ministar je ali bio nadležan CERP-u. Dakle, bježati od takve odgovornosti je nešto što je nevjerojatno. A tu je bilo, mislim, imali smo promašaj oko u priči. Ajmo se sjetiti drona, što zna dijete, što je 120 kila, je li dron bio naoružan, nije eksploziv bio, nije bio i sve ono što se događalo oko toga i hrpa drugih situacija. Dakle, mislim da je ministar polako došao svome kraju. Imamo sad situaciju da cijeli svijet zajedno, cijeli zapad, cijela Europska unija zajedno nabavlja sustave protuzračne obrane kako bi pomogla u krajnjem slučaju Ukrajini i samima sebi u strahu od eventualnog nekakvog luđačkog napada na zapadne zemlje. A Hrvatska odlučila sama to. Dakle, Hrvatska je izostavljena iste priče, što je apsurdno. Mogli smo nabavljati cjepiva, možemo nabavljati plin zajedno, ali evo nećemo. Ali ćemo samostalno kupovati od Francuza nekakve raketne sustave. Dok oni kupuju nove, mi ćemo kupovati njihove stare. Tako je. Dakle, to je, očito je promašaj i očito je potpuni izostanak koordinacije sa nekim drugim ministrima obrane na razini Europske unije. Dakle, Europska unija s jedne strane razgovara o tome da je nužno uspostaviti nekakve europske oružane snage koje će brinuti o zajedničkoj sigurnosti, a s druge strane mi se ne uključujemo u neke projekte gdje bi nam vjerojatno bilo jednostavnije sudjelovati u nekakvoj protuzračnoj obrani. Pogotovo s obzirom na oblik naše zemlje i na doista smiješno male udaljenosti od susjednih zemalja koje bi trebali isto sudjelovati u takvom nekakvom sustavu. Ali to nije jedini takav ministar, 16 ministara više. Je sad, ne znam više ni koliko je točno ministara napustilo vladu pod određenim optužbama ili samo zato što su jednostavno nesposobni. Plenković izgleda voli takve ministre. Pa, oni mu služe kao gromobran ili što? Imamo, bi to bilo dakle, zašto je on ima toliko ljubavi prema ministrima koji... Kad smo spominjali, počeli smo bili sa predsjednikom Milanovićem, pa bi se vratio na premijera Milanovića, koji je imao jednako nesposobne ministre bez ikakvog iskustva, bez ikakvog dokaza da mogu nešto napraviti. I kako su završili svi ti ministri, to znamo, vidimo i sada što se događa. Bojim se da je ovdje slična situacija. Dakle, ti lako možeš dominirati ako imaš ljude koji se neće ni po čemu isticati. A ako imaš ljude koji su samostalni, dokazani, koji se bore za nekakve svoje politike, za nekakve svoje vizije, onda šta ćeš im ti? Ti si dirigent. Što to govori onda, evo recimo ovom načinu vođenja države. Imamo s jedne strane Milanovića koji laje na svaku, s druge strane Plenkovića koji jednostavno nema ministra, a sam ne može rukovoditi svakim aspektom rada vlade. Što nam to govori onda o vođenju države? To nam govori da javnog interesa u vođenju države u stvari nema. Odnosno da se zanemaruje. Ali s druge strane imamo oporbu koja se, evo, cijela ljevica se trga, staje iza jednog čovjeka koji samo laje. To znači da nemamo baš ni oporbu. Pa dobro, imamo oporbu. Evo, HSS je rekao da će formirati vladu u Sjeni. A to još čekamo. Imena ministara vlade u Sjeni. Ime premijera znamo, to je gospodin Krešo Beljak. Samo čekamo kad će imenovati i nove ministre. Milanovićev način razgovora, ovaj bahati, često arogantni način razgovora, preuzimaju i drugi političari, pa smo vidjeli taj sukob u Saboru. Skoro je došlo do fizičkog okršaja. Komentar predsjednika u biti je bio, pa nek se potuku. Trebamo li čekati jedan ring ispred Sabora ili da mi sami građani postavimo na ogradu, barem dakle, namjestimo da bude koring? I fizički sukobi u parlamentima nisu nešto što je neuobičajeno. Dobro, kod nas jeste. Imali smo dva, tri okršaja, ali nisu to bili okršaje, to više bilo. Dakle, ali to samo govori da ti ljudi nisu toliko ostrašćeni u zagovaranju svojih politika, jer ih u principu ili nemaju ili ne doživljavaju kao svoje. Dakle, ne kažem da je šaketanje u Saboru nešto što je poželjno i što bi bilo dobro, ali ajmo malo pogledati aktualni sat. Svrha aktualnog sata je propitivati politike vlade. Što mi imamo? Imamo ne baš duboko umna pitanja oporbe koji propituju premijera nešto i imamo pitanja pozicije koja daje priliku premijeru da se pohvali kako je ingeniozan i najbolji na svijetu. Dakle, to je apsolutno promašeno prije podne u radu Sabora koje bi se možda moglo iskoristiti za nešto drugo. Jer jednostavno to nije svrha toga.
Dakle, postavljanje konkretnih pitanja, traženje konkretnih odgovora, jer ovo društvo je bremenito problemima koji nisu rješavani, koji se i dalje podmeću pod tepih i gdje bi saborski zastupnici trebali svojim biračima rješavati nekakve probleme i postavljati vrlo konkretna pitanja. Dakle, to je ideja saborskog prijepodneva, aktualnog prijepodneva. Mi to ne radimo. Mi radimo predstave za javnost gdje se natječemo pitati što gluplje pitanje na koje premijer u biti odgovara tako da odgovori na nešto sasvim deseto, spomene da školovanje u Kragujevcu ili nešto slično. A vidimo da po nekakvim rang listama sveučilišta izgleda Kragujevac i nije tako loše sveučilište. Da, izgleda da je dosta više iznad hrvatskih sveučilišta na višoj razini. Jedna stvar koja se isto provlači zadnjih posljednjih dana kroz medije je način na koji Tomislav Tomašević uvozi svoj PR. Izgleda kako njegov način na koji se on pojavlja u javnosti sve više liči na Milana Bandića. Od lopatanja komposta do rada na računalu koji je u biti nije ni upaljeno struju, pa letanja sa događaja na događaj. Je li doslovno sad postalo ono sve isto, samo njega dakle, nema? Pa bojim se da je. Dakle, najgori događaj u medijima zabilježen kod tog PR-a gdje se glumi da se nešto radi je bila situacija kad je George Bush mlađi držao knjigu i glumio da čita, u stvari je držao snaopaka. Pa se vidi da je okrenuta knjiga snaopaka, postoje fotografije na internetu, lako je pronaći tu sliku. Dakle, ono što je Milan Bandić radio uvijek po nekakvim pravilima, to je bio PR. On je imao talenat prodavati priču. Iako nije bilo sadržaja, on je znao prodavati priču. Nije to smisao PR-a, ali može ga se tako koristiti. Dakle, kada koristiš PR kao protezu za nepostojeće politike, dobivaš ovo. A potem Kinova sela. Tako je. Dakle, on sad trenutno prodaje nekakve priče. Evo, danas sam pročitao da je Čistoća uspjela zeznuti i odvoz smeća u njegovoj zgradi. Mislim, ako ćeš gradonačelniku zeznuti odvoz smeća, onda kvragu. Mislim, pa barem neka gradonačelnik vidi da se smeće odvozi. Jednostavno priča ne funkcionira. Bojim se da je previše problema, da on shvaća da problema ima previše i onda je sad krenuo sa nekakvim metodama. Ajmo prikazati barem ovim nekim građanima koji će tu povjerovati da se nešto događa. Pa smo zavrnuli rukave, u bijele košuljice zgrtali kompost zajedno sa predsjednikom skupštine koji je tamo gdje jest zbog onoga što jest. Predsjednik skupštine inače iz SDP-a koji je raskinuo koaliciju, pa nije. I... No, dobro, oni još nisu svjesni što su napravili i jesu li to napravili na način na koji su napravili. S obzirom da nam se približavaju izbori, već smo 2 godine imamo ovu vladu, kakva jest, imamo 2 godine do parlamentarnih izbora, imamo 2,5 godine do predsjedničkih izbora. Hoće li se išta promijeniti? Ja ne vidim mogućnost da će se nešto bitno promijeniti. Dakle, ono što je problem, ima vremena. Stranke imaju vremena izgraditi, ojačati svoje politike. Hoće li to napraviti? Evo imamo Branka Kolarića sad u Zagrebu. Neće. Hoće li on dakle, uspjeti... SDP. Pa ajmo razgovarati o povijesti SDP-a, kako je SDP nastao. Dakle, nakon što su otišli svi koji su htjeli otići iz SDP-a, stranke demokratskih promjena, SKH, SDP, pa su onda odbacili SKH, pa su bili stranka demokratskih promjena, pa socijaldemokratska partija, pa su se socijaldemokratska stranka Hrvatske udružila s njima, pa je to nastao nekakav novi SDP. Čime se SDP bavio? Rentijerstvom. Iznajmljivo je prostore koje ima u vlasništvu. Dakle, jesu li imali ambiciju kreirati politike, voditi politike? Nisu. Ivica Račan je došao na vlast uz pomoć stranih stratega koji su pomagali da ta široka koalicija preuzme vlast. Dobro je da je preuzeta. Smrću Ivice Račana, izbor ko će dalje voditi SDP je bio, ja sad više ne znam, ali pretpostavljam, Milan Bandić, Željko Antunović, Zoran Milanović koji je preuzeo vlast. Nije bilo previše drugih. Zoran Milanović je preuzeo vlast, došao je na vlast, postavio je ministre koje je postavio koji nisu radili ništa. I ta priča se kontinuira, perpetuira se cijelo vrijeme. Oni su profesionalna oporba. Njima se dogodi, zalomi im se tu i tamo da jedan mandat drže vlast, inače su u oporbi je savršeno. Ne radite ništa, smislite glupo pitanje za aktualac i to je to. Dignete ruku kada treba ili kada ne treba. Šalabakter demokracija je na dijelu i to je to. I sad mi očekujemo od takve stranke koje je veći dio kluba otišao u drugu stranku da će oni iznjedriti nekoga, da će izgraditi gospodina Kolarića za novog kandidata za gradonačelnika. Kako? S kojim kadrovima?
sa tim ljudima u gradskoj skupštini koji se ne usude postaviti ključna pitanja. Sa Klisović... Oni koji se usude, njih su izbacili. Oni koji se usude ili su izbacili procesu. Ili su u procesu izbacivanja. Dakle, kako mislite napraviti nekakvu javno prepoznatu politiku da biste nekoga iznjedrili kao vjerodostojnog kandidata koji eventualno može osvojiti vlast? Jako teško. Plenkovića sad uspoređuje isto s Milanom Bandićem, ne po njegovom političkom erosu, jer priznajmo, pokojni Milan Bandić je imao malo više i socijalnog i političkog erosa od trenutnog premijera, no s druge strane uspoređuju ga zbog održavanja na vlasti unatoč svim mogućim aferama. Andrej Plenković ima isti teflon koji Milan Bandić, afere idu, ali se ne lijepe, jednostavno samo sa njega spadaju. Je li Andrej Plenković isti kao Milan Bandić i održava li se na vlasti i jednako kao Milan Bandić? Dakle, nešto što je, ne mogu reći, patentirao Milan Bandić, ali ih je držao dugo vremena pod sobom su žetončići. Andrej Plenković isto koristi jednaku političku igru da bi osigurao kontinuitet vlasti. Dakle, jednostavno su te nekakve metode koje je koristio Milan Bandić i dalje primjenjive i lako im je pribjeći. Traže puno manje napora, puno manje ulaganja u nekakve politike i na koncu konca rizika da napravite nešto krivo. Ovako uvijek možete govoriti, evo mi smo pokušali, ali globalna situacija je takva. Idemo obnoviti Baniju, ne možemo Baniju obnoviti, ali možemo napraviti 3, 4, 5 stadiona. 10 ili koliko već. Koliko god bude trebalo. Da, to sam već ne možemo srediti pravosuđe, dakle, ali možemo... Već sam u ovom studiju komentirao da jedna od najboljih kolumni po naslovu, ako ništa drugo, koju sam pročitao nakon što je glasnogovornik vlade rekao da se ide u izgradnju nacionalnog stadiona umjesto Maksimira, je bilo ako obnovite stadion prije nego što obnovite Baniju, zaslužujete svi ići u zatvor. Dakle, možda je drastičan naslov, ali dakle, na takav način spinati priču da se ne ponavljaju pitanja koja su vezana za INU i sve ovo drugo što se odmotava, to nije dobro. Nemojmo zaboraviti da još uvijek čekamo rezultate nekih arbitraža vezanih za Agrokor, koje se isto najavljuju da će biti uskoro. I samo za kraj, bilo je govora o koaliciji HDZ i Možemo. To je bio jedan dobar spin, kažu HDZ-ovaca. Međutim, po svemu ovome što se pojavlja gospodin Tomašević uz evo, Olega Butkovića, uz projekt koji Zagreb veze s vezom nema, uz neke druge projekte na koje gradonačelnik po službenoj dužnosti mora doći, iako možda može poslati zamjenika, ali evo, cijelo vrijeme dolazi gospodin Tomašević. Je li moguća ta koalicija? Barem postizborna, ako već nije predizborna, je li moguća postizborna? Ali ta nekakva koalicija je već sada na dijelu. Formalno je se ne vidi. Ali ako pogledamo rezultate, pogledajmo imenovanje u neke kulturne ustanove u gradu Zagrebu. Tko je imenovan, na koji način, je li možemo, odnosno ta ekipa koja vlada gradom Zagrebom uopće komentirala, rekla pa možda imamo drugog kandidata. Barem u kulturi. Barem u kulturi. Nije. Pogledajmo TV emisije. Dakle, Zoom u starom formatu kada je bilo više ljudi u studiju, kada su se komentirale nekakve teme, koliko puta bi Možemo izbjeglo poslati svog predstavnika ako se HDZ-ova politika kritizirala u studiju? Jako često, gotovo u pravilu svaki put. Dakle, oni jednostavno izbjegavaju kritizirati HDZ jer ovise o pomoći centralne države. Dobro, jave se u Saboru. Dakle, da, ali izbjegavaju... Na aktualnom satu postavljaju pitanja. Okej. Okay. Dakle, danas je gospođa Kekin objašnjavala zahtjev da se uspostavi parlamentarni nadzor nad provedbom mjera, jer postoje neki razlozi sumnjati da će se provoditi nekakve mjere koje su sankcija u cijelom ovom sukobu u Ukrajini. Dakle, s jedne strane izbjegavaju kritike, izbjegavaju se staviti u poziciju da pretjerano kritiziraju, nekakvu formu moraju zadovoljiti i onda se može doživjeti to kao nekakvom neformalnom koalicijom koja je već na dijelu. Evo još samo za kraj, moramo malo i to komentirati. Vučić je imao svoju dramu, plako je cijelo vrijeme, bio je drama queen, ko što inače on sve naravno voli bit. Pisali su mediji, njegovi mediji pod njegovom kontrolom, nemoj ići od nas, svuda okolo je tama. Doslovno se može svesti na ta dva stiha cijelo njihovo pisanje. I sad je odjedanput imenovao vladu nakon što 5 mjeseci nakon izbora. I jedan Hrvat je napokon u vladi Srbije. Je li to pokušaj, moram to pitati, je li to pokušaj dodvoravanja Hrvatskoj da bi napokon protekao
ili plin ili nafta kroz JANAF prema... Ne mislim, dakle... Ili pokazivanje Evropi kako su oni napredni. Dakle, s jedne strane, Vučić je u nevjerojatnoj situaciji. On isto tako ono što smo govorili na početku, mi jesmo članica NATO Evropske unije i ne možemo sada birati jesmo li svrstani ili nismo. Srbija doživljava svoju kandidaturu za članstvo u EU nečim što joj daje mogućnost da ona može birati hoće li se svrstati ili neće. S jedne strane aktivno pregovara, s druge strane ne želi stati na stranu Europe. Dakle, ta priča ne može funkcionirati na duge staze. U jednom trenutku ti moraju doći i reći, gle, daj se odluči. Ja ovaj potez imenovanja ministra za nacionalne manjine iz redova hrvatskog naroda tamo vidim upravo kao to, kao pokušaj peglanja nekakvog svog imidža prema Evropi. Ne doživljavam to sad kad nema Aleksandra Vulina u igri. Pogotovo sad kad nema nekakvog jastreba kojeg će... Maknuo ga je. Dakle, on je sad njega maknuo, stavio Dačića za kandidata za ministra vanjskih poslova i to je to. Dakle, on je sad povukao neki potez da pokaže da on ipak igra po nekakvim... Pitbulla stavio je Putnicu. Recimo, on igra po nekakvim pravilima. Ali jednostavno, ta cijela priča ne može funkcionirati. Dakle, s jedne strane, Vučić je, meni kada razgovaramo o gospodinu Vučiću, uvijek padaju na pamet stihovi, mislim da se Vojko zove, netko me sabotira, možda su Srbi. E, kod njega je druga situacija. Kod njega je uvijek pjesma, netko me sabotira, možda su Hrvati. Ustaše i Šiptare. Onda idu Ustaše i sve ono ostalo što ide. Dakle, to su sinonimi u njihovim medijima kada on krene razgovarati. Dakle, ako pogledate njegovu izjavu iz 6. mjeseca kad je rekao, ok, imat ćemo problema sa transportom nafte iz tankera kroz jadranski naftovod, e sad je odjednom ispala priča da smo ga mi sabotirali i da smo mi, eto, nemamo šta pametnije raditi nego gledati kako ćemo Srbima staviti kalje. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Hvala i vama, dragi gledatelji, na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Srdačan pozdrav.